Dragi prijatelji, dobrodošli večeras na tribinu Pušenje ili zdravlje. To je tribina koju smo započeli negdje 1991. kad je Hrvatska ušla u višestranačje i prvi put smo je imali gore u Starogradskoj vijećnici. I onda smo sve ove koji su kandidirali da budu budući ministri zdravlja, ja sam ih ispitivao da li ćete vi podržati proces nepušenja, kako gledate na pušenje i tako dalje. Jedan od tih je, izlazeći na pozornicu, mu je ispala kutija cigareta. I od tada smo jedno 10 puta održali ovu tribinu, svaki puta kad je bio 31. svibnja. Izdali smo onu knjižicu Vi možete prestati pušiti u 20 izdanja. I Slovenci i Makedonci svi se odlikavaju preko ove naše knjižice. Sad ćemo izdati nakon ovoga i novu. I danas smo se evo nakon mnogo godina ponovno našli da to obilježimo. Ja sam pozvao zadnju grupu ljudi koji su prošli školu nepušenja i svi su oni prestali pušiti, osim gospođe koja puši jednu dnevno i to naveče, jel? Jednu, svi su prestali pušiti. U ovoj školi sad smo malo modificirali program, sudjeluje i gospodin Kuharić kao fizioterapeut i Sanja je kineziolog, tako da naši pušači i vježbaju. Tu preko smo uredili, bi rekao, predavaonicu u kojoj se vježbe ili vježbalište sa staklima, loptama i tako dalje i tako dalje. Gore imamo i slanu sobu Sanja da mogu ventilirati i tako. A sad bih vam predstavio današnje naše, imamo gospođu Kontrec koja nam je iz Gradskog ureda za zdravlje i koja podržava sve naše projekte i evo, hvala vam lijepa što ste došli da vidite kako će to izgledati večeras. A sad bi, od prvog dana s nama je u Zagrebačkoj školi nepušenja Sanja Beloj-Boković, profesorica pulmolog, daj se malo digni. Bila je curica kad smo je uzeli, još je bio specijalizant kad je došla Nena Lažić i ja smo došli po pulmologa na Jordanovac i Sanja je od tada bila član naše Zagrebačke škole nepušenja. Od tada smo prošli mnoge tečeve, štampara, akcija i tako dalje, ali to je bilo prije mnogo godina, o tome ćemo. Drugi naš stari prijatelj, kolega je profesor Goran Krstačić, on je kardiolog, on je šef ove, kako se kaže, srčana stanica ili... Poliklinika za srčane bolesti. I ja koji sam imao stent, sam tamo kod njega proveo više vremena. Tu je kolegica psiholog, koja mi je rekla, nisi ti veljak baš svoj. Žena već svoj razumije. Evo, tako da znate, to je ekipa sa kojom smo dugi niz godina radili. Nena Blažić Čop, primarius koja je dugi niz godina u mirovini, je ona koja je mene zapravo uvukla u ovaj proces 1985. i 6. kad smo modificirali program Breed Free Plan to Stop Smoking, o tome ćemo nešto govoriti kasnije. I danas po prvi puta sa nama je doktorica medicinskih znanosti Ana Ivičević-Kuhernik. Ono što smo prije koliko godina, ako se sjećate, onih 36 sličica Svjetska zdravstvena kad smo išli i tako dalje, sad će to, trebalo je od 1.5. ali Hrvatska malo mučka sa tim i to još nije uvela. I sad da vam kaže, ima 36 tih sličica i sad moram ispričati jedan vic, a to mi je rekao ministar, da ispričam. Mujo pošalje Fatu po kutiju cigareta. I kaže, Goda Fato, odi po cigarete. Ona doće i donese onu sličicu, ako se sjećaš, gola, zgodna žena, a muškarac se drži ovako jer je impotentan zbog pušenja. To je jedna od onih 36. Ja sam uvijek rekao da je ta najučinkovitija. Ti se ne sjećaš. E sad, on se drži jer je 13% muškaraca postane impotentno od pušenja. I ona donese, Fata donese mu i tu kutu i kaže, daj Goda Fato, vrati tu, donesi mi onu sa infarktom. Evo ga, ja vaš
ja vas još jednom lijepo pozdravljam. Kao što je profesor Đorđević već spomenuo, ja sam specijalist javnog zdravstva i radim u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo. Zahvaljujem profesoru Đorđeviću na pozivu da ovdje vama predstavim naše recentne podatke našeg nedavno provedenog istraživanja. Istraživanje se zove Istraživanje uporabe duhana u odrasloj populaciji Republike Hrvatske i ono je bazirano na međunarodnoj standardiziranoj anketi koja se zove Global Adult Tobacco Survey. To je istraživanje koje se provodi u brojnim zemljama diljem svijeta, znači ne samo evropskim, nego po cijelom svijetu i omogućuje dobivanje usporedivih podataka. Znači, pitanja su ovdje bez obzira na kojem jeziku identična i onda se podaci koji se kroz takvu anketu dobiju mogu usporediti. A može se provesti kao samostalno istraživanje ili se kao jedan poseban model, set pitanja može uključiti u neku drugu anketu. Provođenje ankete je skupo, pogotovo ako se provode na velikom uzorku, na puno ljudi i iz tog razloga naravno nama uvijek nedostaje financijskih sredstava, nedostaje nam ta logistička podrška. Mi smo odlučili taj set pitanja uvrstiti u jednu drugu anketu koju smo provela, to je Europska zdravstvena anketa i mi smo znači sve to, kompletno to istraživanje proveli tijekom 2014. i 2015. godine. Istraživanje je provelo znači zavod gdje ja radim u suradnji sa zavodima za javno zdravstvo županija i grada Zagreba, Državnim zavodom za statistiku i Ministarstvom zdravlja, a potpomogli su nas posebice financijski Centar za kontrolu i prevenciju bolesti, to je onaj poznati američki CDC, Regionalni ured za Europu Svjetske zdravstvene organizacije, kao i Ured Svjetske zdravstvene organizacije u Republici Hrvatskoj. Koji se sudjelovao u našoj anketi? Koga smo mi anketirali? Anketirali smo reprezentativni uzorak, znači veliki uzorak, slučajno odabran, osoba u dobi od 15 i više godina koja živi u privatnim kućanstvima na teritoriju Republike Hrvatske. Anketirani su napravili educirani anketari, anketiranjem lice u lice. Znači, oni su imali obrasce anketa i posjetili su odabrane ispitanike u njihovim domovima i intervjuirali. Postavljali pitanja i onda odgovor upisivali u obrazac. Ukupno smo prikupili ispunjenih 3997 upitnika. Zašto smo mi to uopće radili? Dobivene podatke želimo da budu korisni za procjenu i praćenje postojećih politika i programa kontrole duhana, kao i za planiranje provedbu nekakvih novih programa intervencije, kako na nacionalnoj razini, tako i na nekakvim lokalnim razinama u cijeloj Hrvatskoj. Idemo sad na rezultate. Što smo mi iz toga dobili? Učestalost pušenja, prvo i osnovno. U Hrvatskoj puši 31,1% stanovništva u dobi od 15 i više godina. Od toga svakodnevni pušači su znači 27,5%, a povremeni pušači 3,6%. Kako to izgleda ako gledamo prema spolu? Puši 35,3% muškaraca i 27,1% žena. Svakodnevni pušači su 31,8% muškaraca, a povremeni 3,5%. Kod žena 23,4% su svakodnevne pušačice, a 3,7% povremeno puše. Činilo mi se značajno pogledati nekakav trend. Što se izmijenilo u odnosu na nekakve podatke iz prethodnih razdoblja? Ja sam odlučila za ovu priliku usporediti znači ove podatke koje smo mi dobili iz znači 2014. i 2015. godine sa podacima koje smo dobili 2003. godine kad je provođena Hrvatska zdravstvena anketa, jedna također anketa provođena na velikom uzorku u cijeloj Hrvatskoj, i usporedili smo znači udio svakodnevnih pušača, povremenih pušača i ukupnih pušača u cjelokupnom znači odraslom stanovništvu. Dakle, praktički svakodnevnih pušača potpuno identičan postotak. 27,4% 2003. 2014. 27,5%, povremenih pušača nešto manje, znači 4% ih je bilo 2003. 3,6% 2014. ali tu je i statistička greška relativno velika jer je postotak mali. I ukupno znači pušača također možemo reći skoro pa podjela. 31,4% 2003. 31,1% 2014. Naravno, kad tumačimo te rezultate, trebamo imati na umu da je niz zemalja i u ovom razdoblju značajno smanjio udio pušača u svojoj populaciji. Znači, nismo ostali na istom.
Ako pogledamo prema spolu, dakle, svakodnevni pušači, usporedimo isto podatke iz 2003. i 2014. Svakodnevnih pušača kod muškaraca tada je bilo 33,8%, u našem istraživanju 31,8%, za 2% manje, znači su naši rezultati nego što su bili prije nešto više od 10 godina, a kod žena otprilike za toliko se udio pušačica povećao. Znači nama kod žena još uvijek imamo porast udjela pušačica u ženskom stanovništvu odraslom u Republici Hrvatskoj. Gledali smo i kako, znači vratimo se opet na ovo naše sadašnje provedeno istraživanje, gledali smo kako je to prema dobi. Pa smo gledali prema pojedinim dobnim skupinama koliko imamo udjele pušača. Najveći udio pušača je u dobnoj skupini 15 do 44 godine. 38,9% stanovništva u toj dobnoj skupini su pušači. Slijedi dobna skupina 45 do 64 godine sa 36,5% pušača. 30% pušača je kod mladih 15 do 24 godine, a najmanji udio pušača od 11,5% je u dobnoj skupini 65 godina na više. Ono što nam je ova anketa omogućila, to je da pogledamo udjele pušača prema određenim skupinama s obzirom na stupanj edukacije. To je dosta inače trend u svijetu, da se gledaju i određeni parametri, pokazatelji zdravlja ili rizičnih ponašanja s obzirom na nekakav socioekonomski status u populaciji. I tako smo mi išli pogledati da li postoje razlike u udjelu pušača između, prva skupina su nam bile osobe sa završenom osnovnom školom ili manje od toga. Druga skupina su bile osobe sa završenom srednjom školom ili nakon kraćim osposobljavanjem iza osnovne škole, to su ono jednogodišnji i dvogodišnji programi. I treća skupina su nam bile osobe sa završenom višom školom ili bilo kojim stupnjem edukacije većim od toga. Znači tu su i prvostupnici i nekadašnji četverogodišnji studiji, magistri, svi od više škole nadalje. I tu smo također dobili zanimljiv rezultat. Najveća učestalost pušenja je u ovoj skupini stanovništva sa završenom srednjom školom ili kraćim osposobljavanjem za osnovne škole, 36,4% u toj skupini puši, a slijedi skupina sa završenom osnovnom školom ili manje, gdje puši 26% i 25% osoba puši, znači u skupini sa završenom višom školom ili većim stupnjem edukacije. Što se kvantitete tiče, znači koliko se puši, računali smo prosječan broj tvornički proizvedenih cigareta koje oni svakodnevni pušači popuše tijekom jednog dana. I tu smo također isto pogledali prema dobi. U biti najveće oko 18, to jest 17 cigareta prosječno popuše ispitanici u dobi 45 do 64 godine, odnosno 65 plus godina. A taj broj je nešto manji kod ovih mlađih skupina, znači u dobi 25 do 44 godine prosječno svakodnevni pušači popuše oko 15 cigareta, a najmanje ovdje u najmlađoj dobnoj skupini oko 11 cigareta u prosjeku. Znači to je prosjek. Također smo podijelili naše ispitanike u skupine prema broju cigareta koje prosječno popuše i usporedili smo muškarci i žene. Vidimo i u jednoj i drugoj skupini najveći udio imaju oni koji puše između 15 i 24 cigarete dnevno, prosječno. Kod muškaraca znači 52% puši toliko, kod žena to je nešto manje, to je 39%, ali vezano uz ove druge imamo značajnu razliku skupine. Kod žena relativno veći su udjeli oni skupina koji puše 10 do 14 cigareta, 5 do 9 cigareta dnevno ili manje od 5 cigareta dnevno. A najmanje je oni, znači svega 4,6% pušačica je oni koji puše 25 i više cigareta dnevno u prosjeku. Kod muškaraca to je bitno različito, znači oni koji su svakodnevni pušači u prosjeku puše više i kod njih je druga po brojnosti, po udjelu, znači 16-17% muškaraca pušača u prosjeku znači puše 25 ili više cigareta dnevno, a ove druge skupine koje puše manje imaju manje udjela. Osim pušača, mi smo imali mogućnost, ovu anketu su naravno popunjavali i nepušači. Pa smo mi što se nepušača tiče, znamo svi za važnost pasivnog pušenja kao također rizičnog čimbenika koji treba imati na umu. I tu smo također ispitali izloženost duhanskom dimu u svom domu kod nepušača.
Dakle, oko 21% svaki peti nepušač izložen je duhanskom dimu u svom domu. Znači, netko iz njegove obitelji puši i izlaže se duhanskom dimu. Kod muškarca to je oko 20%, kod žena oko 22%. I tu smo primijetili značajnu razliku po dobi. Znači, najizloženiji duhanskom dimu u svom domu su ovi najmlađi, pušači najmlađi, nepušači najmlađe dobne skupine. Znači, nepušači u dobi 15 do 24 godine, točno oko trećine njih, svaki treći je izložen duhanskom dimu kod sebe, kod kuće, što znači da mama ili tata puše. Ti udjeli su manji kod ovih što je dobna skupina starija. Također, prema stupnju edukacije, to nas je posebno zanimalo, pa smo i to opet analizirali i opet smo dobili zanimljiv rezultat. Značajno manji udio izloženih, nepušača izloženih duhanskom dimu u svom domu je kod educiranih osoba, kod osoba s višom školom ili viša, a kod ovih sa nižim stupnjevima edukacije, znači kod ovih sa visokim stupnjem njega oko 14% takvih, a kod ovih osoba sa nižim stupnjem edukacije oko 20-21%. Osim izloženosti u svom domu, drugi bitni čimbenik koji utječe na nepušače izloženost duhanskom dimu na poslu. Pa tako, usprkos svim do sad donešenim zakonskim mjerama i slično, još uvijek, znači nama je 15% muškaraca nepušača navelo da je izloženo na svom poslu duhanskom dimu, značajno manje žena, vidi oko 8% žena. Također, prema stupnju edukacije, opet su ponavljan obrazac, više su izložene osobe, oko 13% osoba sa srednjom školom ili nižem edukacijom od toga, u usporedbi sa oko 8% osoba sa višom školom ili više. Što bi mogao biti razlog? Pa mi pretpostavljamo, zakonski je još uvijek dozvoljena izloženost nepušača, primjerice kod osoba koja rade u ugostiteljstvu, to su ovi konobari, barmeni, koji uglavnom pretpostavljamo jesu većim dijelom osobe sa srednjom školom ili nekim nižim stupnjem edukacije. Također smo pitali naše ispitanike da li su dobili savjet o prestanku pušenja. I naravno, tu smo izračunali udjele za one pušače koji su tijekom proteklih 12 mjeseci posjetili liječnika, bilo kojeg liječnika ili nekog drugog zdravstvenog djelatnika. To je znači moglo biti, ne znam, patronažna sestra ili bilo koji drugi zdravstveni djelatnik. I tu smo pogledali prema dobi, dobili smo također interesantne rezultate. U biti, u dobi od 45 godina nadalje, taj postotak je preko pola. Znači, više od svakog drugog ispitanika, 57% njih je dobilo takav savjet, a ti postoci su znatno manji za mlađe ispitanike. Znači, kod ovih u najmlađoj dobnoj skupini, 15 do 24 godina, svega svaki treći. Samo trećina njih koji su posjetili liječnika je dobilo takav savjet. Nešto više u ovoj 37% otprilike u ovoj dobnoj skupini 25 do 44 godina. Zašto se ovo povećava? Pretpostavljam da to je dob 45 godina, to je dob kad se počinju pojavljivati prve posljedice pušenja, prve kronične bolesti, prvi simptomi, onda znači ta učestvovanje savjeta raste. Nažalost, u ovim mlađim skupinama ona je zaista niska. I još za kraj, jedna međunarodna usporedba. Ovo je usporedba sa zemljama koje su provele ovo istraživanje, znači sa tim standardiziranim pitanjima, tijekom posljednjih nekoliko godina. Ovdje sam stavila samo europske zemlje, ovo su Rusija, Grčka, redom, znači Ukrajina, Turska, Rumunjska, Poljska i Hrvatska. Ovo je udio pušača kod muškaraca. Rusija ima 60%, tako nekada davno imala, ja mislim, Hrvatska prije kojih 50 godina ili slično. Mi tu ne činimo se tako loše, međutim imamo na umu, ovo su neke od zemalja koje su samo u svjetskom vrhu po učestalosti pušenja. Znači, Rusija 60%, Grčka 51%, oko 50% su i Ukrajina i Turska, a recimo Poljska je negdje najbliže nam 37% udio pušača kod odraslih muškaraca, mi smo negdje oko 35%. Međutim, ono što nas jako zabrinjava, to je kad pogledamo ovu sliku, a to je udio pušača kod žena. Znači, to su te iste zemlje, Grčka, malo drugčijim redoslijedom, znači odmah iza nas je 26% udjela pušača za Grčku. Da, nažalost. Poljska, Rusija, Rumunjska, Turska, Ukrajina. Dakle, 35% mi imamo kod muškaraca udjela pušača, 27% kod žena. To je samo 8% razlike i tako malu razliku između
udjela pušača kod muškaraca i žena nema ni jedna zemlja koja je do sada radila u anketu. Znači, primjerice, Rusija kod koje 60% muškaraca puši, a kod njih puši samo 22% žena. A kod nas, znači to je praktički 3 puta manji postotak. A kod nas je praktički vrlo, vrlo mala razlika. Nijedna Turska... Ukrajinci puše, Ukrajinke samo 11%. Ja. Samo 11%, a Ukrajinci su, Ukrajinci točno na 50. Znači 5 puta manje praktički. Turci, za koji su uvijek nekakav simbol, pušiš kao Turče, kod njih oko 50% muškaraca, ali zato žena, pogledajte, samo 15%. Znači, mi smo tu, nažalost, definitivno imamo problem, zaista smo usporedni s drugim zemljama, tu imamo veliki problem, nažalost. Zato nam je niski natalitet i ova depopulacija. Da, to sigurno ima niz reperkusija vezano uz sve i svašta. Da. Eto, ja bih time zaključila prikaz ovog istraživanja. Mi smo rezultate s još nekim detaljnim stvarima tako objavili u ovoj našoj publikaciji. Tu je nekoliko primjera na stolu, pa ko želi može si uzeti, ali inače dostupna je ta publikacija na našoj web stranici. S naše naslovnice ide se na rubriku publikacije, onda na podrugu periodične publikacije i onda se može downloadati i detaljnije proučiti koga zanima. Hvala. Ja vam zahvaljujem. Primarius Čop Blažić, ali nešto prilagođeno. Zapravo zanimljivo, je li jedini proizvod koji ubija ako ga se upotrebljava upravo tako kako je proizvođač preporučio. I zapravo je općenito problem pušenja podcijenjen. Uvijek su pušači prikazani u nekoj prekrasnoj situaciji, nešto ležerno, nešto ugodno. Međutim, činjenice su potpuno drugačije. Gledajući ovako, svaki drugi pušač dobiva neku pušačku bolest. Naravno da ta bolest ne mora biti uvijek rak, to može biti zapravo učestala prehlada, može biti neke druge stvari. Ali zapravo, nažalost, polovica od te polovice, to je 25% ukupno, zapravo umire zbog pušačke bolesti. I kad pogledate općenito, pušači naravno minoriziraju i ne znaju da pušenje zapravo povezano. Gotovo 2/3 pušača ne zna da pušenje uzrokuje srčanu bolest, začepljuje koronarne krvne žile, a zapravo čak 83% ne zna da možete dobiti moždani udar. Interesantno je da ti niti liječnici ne znaju dovoljno o zdravstvenim rizicima pušenja. Naravno, većina zna da pušenje uzrokuje rak pluća, ali zapravo mi ne znamo da li liječnici su svjesni, a ja vam kažem da sam svakako nisu svjesni, jer se čak svi se čude kada zapravo pacijent ima bolest mokračnog mjehura, ima bubrežnu bolest, karcinom, jer se zapravo sve to koncentrira i izlučuje u mokračnom sustavu i onda se, nažalost, događaju te bolesti. Dakle, pušenje utječe na cijelo tijelo i naravno Svjetska zdravstvena kaže upravo sada je vrijeme da djelujemo. Pa rekli smo da ne mora svaka bolest biti rak. Naravno, dolazi do žutih noktiju, kožne promjene nastupaju, nevjerojatno slabija je cirkulacija, slabije je cijeljenje rana kod osoba koje imaju koje su pušači. A kad gledate zločudne bolesti, onda imate 1700%, dakle 17 puta, 1700% veći rizik da zapravo se dobije karcinom pluća. 300% karcinom jednjaka, 300% mokračni mjehur, evo ovi su svi drugi karcinomi povezani sa rizikom od pušenja. A zapravo je upravo ovo što smo sada govorili, ekstremni porast zločudnih tumora pluća, inače u žena. Zato što se smatra da su žene neusporedivo osvjetljivije na štetne sastojke dima cigareta. I zapravo pogledajte, u razdoblju od 40 godina zapravo je karcinom bronha porastao za 550%. Interesantno je da najčešće ljudi kažu još da sad pušio sam 30 godina, pa to često čujem liječnike, jedanput sam nedavno putovala i na aerodromu slušam, usput prolaziš, dvoje ljudi razgovara, jedan je liječnik i razgovara sa čovjekom koji nije liječnik i kaže, ma daj, pa 35 godina si pušio, pa šta ćeš sad prestati pušiti? Pa stvarno mi dođe povremeno da ono se uključim, a povremeno ne, onda mi se djeca srame, nemoj mama, molim te. Pa ne možeš to otrpiti, a zapravo da se uvijek u svakom trenutku isplati prestati pušiti.
jer je zapravo, nakon što prestaneš pušiti, ljudi koji prestanu, čak i kad imaju rak pluća, imaju zapravo bolju prognozu i bolje rezultate liječenja. Gledajte podatak za tuberkulozu. Svi misle tuberkuloze više nema. Tuberkuloza i dalje ima. Ona srećom nije takav javnozdravstveni problem kakav je bio. Početkom 20. stoljeća svaki peti odrasli Zagrepčanin umirao je od tuberkuloze. To sad naravno srećom nije više slučaj, ali i dalje je ona prisutna i mi se vrlo često susrećemo u bolnici sa njom. Naravno, plućna smo bolnica. Ako gledate, kad se susretnete sa pacijentom koji nosi mikobakterij tuberkuloze, dakle bacil tuberkuloze, ako ste nepušač, recimo da je vjerojatnost 1 da ćete se razboljeti. Ako ste sadašnji pušač, 2,5 puta je veća vjerojatnost da ćete dobiti bolest. 5 puta da ćete se inficirati, 2,5 puta da ćete se razboljeti. Što se astme tiče, pasivno pušenje pogoršava astmu u djece. Djeca onih majki koje puše u trudnoći imaju teži oblik astme i zapravo općenito su naravno sklonija da dobiju astmu. Pušenje je dakle apsolutno najveći faktor rizika za razvoj kronične opstruktivne plućne bolesti, visoko smrtonosne bolesti i to se smatra da u osoba preko 50 godina svaka četvrta do peta osoba ima kroničnu opstruktivnu plućnu bolest. Masa ljudi naravno ne zna, a zašto ne zna, to je interesantno, ljudi ne mogu razumjeti. Pluća su ogroman organ, pola metra puta pola metra i mi zapravo normalno dišemo sa 1/8 pluća. Mi kad imamo preko 50% pluća, samo u velikim naporima ćemo primijetiti da nam nedostaju ta naša pluća. A kako se općenito, instinktivno ljudi smanjuju tjelesnu aktivnost, tako ni ne primijete. Zapravo da su bolesni ljudi. Polovica bolesnika sa kroničnom opstruktivnom plućnom bolešću umire u prvih 10 godina nakon što se postavi dijagnoza. Zapravo je to treći uzrok smrtnosti na svijetu. Dakle, srčani udar, maligne bolesti, kronična opstruktivna plućna bolest i onda moždani udar. To su glavni uzroci smrtnosti danas na svijetu. Ovo je znak Europskog respiratornog društva, koje je jedno ugledno na stručna asocijacija, koja je 2000. godine, jer se uvijek u kolovozu ili rujnu održava godišnji kongres toga ERS-a, postavila je smoking dead clock i zapravo svakih 8 sekundi kako jedna osoba umre zbog posljedica pušenja, pomakne se ta naravno brojka i za 5-6 dana koliko je održan taj kongres, evo 10.800 ljudi zapravo u samo tih 5 dana, a time su željeli zapravo potaknuti i liječnike da razmišljaju više o posljedicama pušenja. Kad gledate sve druge uzroke smrtnosti, naravno Amerikanci to sve panično broje, pa onda imamo najviše njihovih podataka, da gledate ono sve ubojstva, samoubojstva, otrovanja lijekovima, alkohol, AIDS, pogledate koliko je ogromni veći impakt, utjecaj zapravo pušenja na nažalost, ove sve smrtonosne bolesti. Ovo mi je omiljena referenca, izašla je u New England Journal of Medicine 2013. godine, gdje su napravili ekstremno velika istraživanja. Gledajte, preko 100.000 žena i skoro 100.000 muškaraca, dakle više od 200.000 ljudi 25 godina je praćeno. Dakle, tu više niko ne može reći je kad gle, moj djed je pušio 25 godina, 35 godina, pa je onda živio 100 godina. Dakle, nema tu pojedinačnih slučajeva, ogromna masa rezultata. I sad ovo vam je prosjek je, dakle, da pušač živi 10 godina manje nego nepušač i da zapravo, nažalost, mlađi pušači iza 25. godine, dakle, do neke one mlade starosti, kako to sad Svjetska zdravstvena dijeli, ima trostruki rizik za naglu smrt, za preuranjenu smrt. 3 puta veći rizik. Ogromne su brojke. Pa zašto je to tako? Zato što je u duhanskom dimu 4000 supstancije koje možemo podijeliti u ove tri glavne grupe. Nikotin je ono radi čega ljudi puše, jer im je to fino, ukusno i jako slatko i stimulativno. Katran je taj u kojem su zapravo supstance koje izazivaju rak, ima ih kažu 48. Ugljični monoksid je nešto što smeta iza dišni sustav iza žile. A između ostalog imate i kadmij, dakle šta je kadmij, to se nalazi u akumulatoru automobila, pa imate raketno pogonsko gorivo, naravno cijanid, amonijak, sve ono što užasne hrpe otrova. Naravno da su to nanogrami, pikogrami,
vrlo niske koncentracije koje iz dana u dan, iz dana u izgodnu godinu se onda zapravo skupljaju. Bakterije jače adheriraju u plućima pušača, ovaj jedan aktivirina je na ovaj, makrofagu, susretu sa Escherichiom coli, to su sve više manje žene čule, on pusti ove pseudopodije i onda se nastaje poremećaj imuniteta, sklonost infekcijama i preokretanje prema zločudnoj transformaciji. Kad gledate ukupan broj pušača, pušači najčešće uzroku umiru zapravo zbog raka pluća. 30%, svaki treći pušač, nažalost, umre zato što ima rak pluća. Svaki peti pušač umre zato što ima kroničnu opstruktivnu plućnu bolest. Ovaj podatak što se tiče pasivnog pušenja, on se smatra, dakle, drugi najčešći uzrok izloženosti kancerogenima nakon izlaganja suncu. Dakle, dukanski dim iz okoliša pasivno, kad si pasivno izložen pušenju, to je također snažan kancerogen. I zapravo, gledajte, pušači provedu 8% vremena u danu pušeći cigarete. Zapravo, to je nešto što naravno se ne razmišlja, što nema se osviješteno, a što je, recimo, mi smo se iznenadili od nekih 75. 80. godine, glavna plućna klinika u Sloveniji, pazite, to je bilo u onoj prahistoriji, nisu zapošljavali liječnike pušače. Nisi mogao postati pulmolog na Golniku ako si pušač. A nevjerojatno je da siromašna kućanstva potroše 4 do 5% svog budžeta na duhanske proizvode. Nevjerojatno koliko se to. I ja sam sada na kraju svoga izlaganja i hoću završiti u lijepom tonu i hoću podržati ovaj vas koji ste prestali pušiti, svaka vam čast, našli ste snage i svega i korist nastupa momentalno, unutar jednoga dana, za 24 sata vaša cijeli organizam dobiva više kisika jer nestaje taj učinak toga ugljičnog monoksida koji sjedne na hemoglobin i blokira prijenos kisika. Nakon 6 tjedana već se oporavljaju pluća, nakon 12 mjeseci vaš se rizik od srčanog udara izjednačuje kao da niste pušili nikada, što je sve jako dobro, to smo rekli da su glavni rizici za smrtnost. Naravno, nažalost, ne može biti isto da si pušio od 25-30 godina i nikad nisi pušio, to ipak nije isto. Zapravo se nakon 5 godina smanjuje rizik od tek od karcinoma usne šetljine, a nama nije rijetka stvar da kaže pacijent pa ja sam prestao pušiti prošle godine ili prestao prije 2 godine, a dobio je karcinom, jer tek nakon 10 godina se nažalost prepolovljuje rizik. Znači rizik nije, ipak ostaje, taj se katran negdje akumulirao u organizmu. Kako ćemo prestati ove strategije Svjetske zdravstvene organizacije, to svi znate i znamo, oni kažu je Englezi 5A, a mi smo to sve sa slovom P lijepo mogli prevesti, dakle treba pitati, treba savjetovati, poticati, procijeniti da li pacijent je sada spreman ili nije, ako nije, sljedeći put ćemo ga pitati i potaknuti. Naravno treba pomoći na neki način i gledati što smo zapravo učinili, jer je prestanak pušenja najučinkovitija, najisplativija pojedinačna mjera u zaustavljanju bolesti. Evo, hvala vam lijepo. Dobro večer, još jednom srdečno vas pozdravljam i najljepše se zahvaljujem na vašu dolasku, zahvaljujem Veljko na ljubaznom pozivu i zahvaljujem Gradskom uredu za zdravstvo na potpori. Treba kazati, Veljko je kazao jednu lijepu prošlost, ali ono na što smo mi vrlo ponosni da s kraja 2000 i neki, kad je, mislim, i Ministarstvo zdravlja najviše davalo potporu povjerenstvu i kad se povjerenstvo jako puno toga pitalo, onda je održan i jedini poslijediplomski tečaj prve kategorije medicinske naobrazbe sa ispitom, izašao je priručnik na tragu ovoga što je Marijana kazala, gdje su svi predavači, a bilo je od zamjenika ministra zdravlja, od uvaženih specijalista, od prekrasnih radionica koje je vodio Veljko i to je dan dana zapravo još jedan od udžbenika i ja moram ponosno reći da imam izborni predmet na Medicinskom fakultetu u Osijeku kako i zašto prestati pušiti, gdje svake godine bude oko 15 studenata, s obzirom da Osječki fakultet broje oko 70 upisnika u prvu godinu, onda budući je to već peta godina, onda je to jedan pristojan broj. Zahvaljujem se svima koji su bili u školi nepušenja jer ću pokušati prikazati koliko su dobra za sebe, svoje zdravlje i svoje obitelji učenje. Da li možda netko od vas pozna ovu gospođu? Da, hvala.
Gospođa Rosarija iz Havane ima 91 godinu, preko 70 godina pušačkog staža, ima svoje tradicionalno piće koje nije rum i neće se Sanja uvrijediti, ima i tenisice koje je vjerojatno i tjelesno aktivna. Ovo je primjer medicine koja nije temeljena na dokazima, što mi pokušavamo uvijek štovati i na to pomagati našim pacijentima. Uvijek imamo gospođu Rosariju u susjedstvu koja će nam pomoći da imamo jedan alibi zašto ne pušiti, reći imam susjedu Rosariju koja puši već 70 godina, sjajno izgleda, sjajno se osjeća, pa zašto bi ja, što bih ja dobio sa prestankom pušenja, pogotovo ako damo onaj podatak kao što je Sanja navela na kraju, a ja imam jedan, dva slična diapozitiva, da neki boljici nastupaju nekom 20 godina, ako nekome u jednoj višoj dobi kažemo da ćemo za 20 godina se smanjiti pobol kardiovaskularne bolesti ili izjednačiti recimo infarkt miokarda, onda vrlo često mu dajemo jednu poruku da zapravo to ne treba prestati. Pretpostavljam da svi živimo u Zagrebu, znamo kako smo teško došli do naših autocesta, a nismo koristili alternativne metode. Zagreb, 10 milijuna cigareta dnevno, 140 kg katrana, 50 tona godišnje, oko 400 kvadratnih metara asfaltne ceste. Veljko i ja smo bili na jednoj edukaciji Evropske unije gdje su išli toliko daleko da bi ovu količinu katrana koji pušači nose u svom organizmu, a čiji se ekvivalent može točno izračunati, zapravo trebalo odbiti i od njihove tjelesne težine. Vidjeli smo, strahoviti je podatak, naravno 4000 sastavnica duhanskog dima i neki od njih upravo nevjerojatni da ih mi svjesno i legalno unosimo u svoj organizam, koji segmenti su sve toksični i zašto je neki od njih uvjetuje bolest ovisnosti koju nije lako savladati. Mislim da će Veljko kao psihijatar na kraju sigurno spomenuti zašto je pušenje jedan terapijski segment od određenih psihijatrijskih bolesti, zašto se tim bolesnicima i ne smije zabraniti pušenje, zašto je pušenje dozvoljeno i u bolničkom krugu i zašto je jedan lijek koji je najviše obećavao i koji je imao najbolji patofiziološki moment da napravi na dopaminergičnim receptorima, ne uspio baš zbog toga što se zanemarila ova činjenica da se u nekim krajevima svijeta, to je prvenstveno sjevernoameriški kontinent, slobodno može doći i kupiti, dakle da nije prošlo jednu medicinsku proceduru, edukaciju liječnika, pacijenta, preskripciju recepta i zato je on zapravo na neki način i nestao. Za nas, gledajući patofiziološki, kardiološki, izuzetno važni su ovi metabolički i krvožilni učinci, jer znamo da je proces ateroskleroze zapravo oštećenje endotela, dakle onog stjenka krvne žile, endotela disfunkcija, pa ugljični monoksid, pogledajte koliko je veća koncentracija u dimu jedne cigarete od propisane i dozvoljene na državnom nivou, pa zatim katran koji je odgovoran za 8 sjela, dakle maligne bolesti. Ovo je jedno natjecanje u pušenju cigareta. Jedan od ovih gospodina koji tako možemo uopće nazvati je preminuo nakon jednog od takvih natjecatelja, znači pokušiti unijeti što više nikotina i sličnih ove spomenutih tvari u što kraćem vremenskom roku, vjerovali ili ne, i tako nešto se odvija. Inače, mi u svojim predavanjima, ovdje nemamo previše vremena, navodimo vrlo često i povijest duhana od prijenosa iz Novog svijeta sa jednih od brodova nakon otkrića Kolumba. Vrlo je zanimljiva. Pušači se naravno požale da otkad postoji duhana u Europi, da ih uvijek stavljaju na crnu listu. Kralj James ili Ivan II. Je izuzetno lijepo popisao na jedan plastičan način što pušenje čini za čovjeka. Međutim, kralj James je bio jedan klasični političar, ne uopće različit od sadašnjih vremena, on je vrlo brzo shvatio dobrobit duhana, ubiranja taksi, ekonomsku dobit i on je pred kraj svog života, smatra se, i oživio industriju engleskog dijela upravo na račun
transfera duhana iz Virginije u Englesku i na osnovu taksi, tako da je pred kraj života postao jedan gorljivi zagovornik ove duhana. Danas imate vrlo jednostavnu situaciju da je izračun koliko će neka država, grad ili ne znam, općina, bilo koji nivo, točno moći ubrati poreza od aproksimativnog izračuna prodaje cigareta, dok je malo teže izračunati koliko će to stvarno donijeti štete, jer je malo teže valorizirati ne bolničke dane, ne operativni zahvat, kemoterapiju, izgubljene sate godišnja, bolovanja ili slično, ali onu duševnu bol koju donosi ova bolest, bol koja se prenosi u obitelju, radnu, socijalnu okolinu, smatra se da je jedino jedino kraljevstvo koje zapravo njeguje tu obiteljsku primarnu medicinu na najvišem nivou uspjelo doći do jednog izračuna i da bi, da tako slikovito kažem, šteta u odnosu na korist bila 1,62 prema 1. Da se malo fokusiramo na ovaj segment krvožilnih bolesti, nekako kad spominjamo pušenje, onda uglavnom se fokusiramo na malignu bolest pluća, na kroničnu opstrukcijsku bolest pluća, ali kad malo sami sa sobom razmislimo gdje god se luči nikotin i gdje god se udiše dim, to su zapravo sjela gdje on dolazi do izražaja i zato su i karcinom bubrega, i mokraćnog mjehura, i gastrointestinalnog trakta, dakle ovog dijela udaha, usne šupljine, one najčešće lokacije, pomalo zanemarujemo krvožilne bolesti. Ja ću vam kratko prikazati da je i to jedan od osnovnih organa na kojim je šteta izuzetno velika i da pušenje prestaje od najvažnijih čimbenika rizika. Pri tome, kad govorimo o bolesti krvnih žila, nikad ne smijemo ih odvojiti i zanemariti, znači samo srce i krvožilje okolo, ili samo cerebrovaskularne, ili samo periferne, to je sastavni dio organizma. Ako je čovjek ima koronarnu bolest, uvijek moramo dijagnosticirati, razlučiti ili isključiti ima li cerebrovaskularnu, ima li bolest karotida, i nipošto ne zanemariti bolest perifernih arterija koje su gotovo jednoznačnice sa ove pušenja. Ovo su najznačajniji čimbenici rizika koji predskazuju akutni koronarni sindrom i najveća dva, znači koja predskazuju gotovo 2/3 su aktivno pušenje, jedan odnos hiperlipoproteinema. Dakle, značajno su dijabetes, hipertenzija, pretilost, dnevni unos, voća, prijemna vježba, alkohol, 66% su ova dva segmenta. Ovaj PET scan rađen puno prije nego je PET postao popularne renalne arterije, da se pokaže akutni učinak na jednoj od arterija kod pušača, koji imamo praktički amputaciju krvne žile, jedan totalan prekid, naravno kod gospodina koji je imao vrlo izražene smetnje. Učinci pušenja su mnogobrojni na krvožilni sustav, od naravno potrošnje kisika, ubrzanog rada srca, veća podražljivost, pa je sklonost aritmija značajno veća, iznenadne srčane smrti, vrlo ružne aritmije, porast tlaka, u pravilu pušači su i hipertoničari, dakle i jedan i drugi tlak, povećavaju se koncentracije i glukoze, masne, kiseline, ono što je vrlo važno, agregacija trombocita, znači veća je sklonost ka tvaranju ugruška, a konačno stvaranje ugruška je naravno onda i akutni infarkt miokarda. Na različite načine, znači suženje krvnih žila, smanjenje protoka kroz krvne žile, ishemije, znači nedostatak kisika u srčanom mišiću, nikotin, direktni toksični učinak, imaju više razine dušičnog oksida, endotelna disfunkcija, znači onaj poremećaj na jednom dijelu krvne žile koji se smatra početak i kraj svega što se tiče ateroskleroze. U pravilu pušači imaju i veću frekvenciju. Aterogenez, dakle proces aterogeneze, tromboza, znači ožiljka,
ali i spazam poznato je naročito kod mlađih osoba, naročito na određenim krvnim žilama, da značajno češće imaju spazam krvne žile, znači gdje mogu imati još i očuvanu krvnu žilu, ali se toliko može u tom naglom spazmu prepušenju suziti ili zatvoriti da dobiju sliku akutnog infarkta miokarda. Karakteristično je da pušači imaju više razine ovog zločestog LDL kolesterola i niske razine dobrog kolesterola koji ima ulogu čistača i koji kroz cijevo i putem stolice izbacuje jedan dio, pa zato neobično volimo kad imamo ovaj povišeni HDL, jer nam on ipak koliko toliko kompenzira ovaj zločesti kolesterol, odnosno vrijednost, povišenu vrijednost ukupnog kolesterola. Previše patofiziologija, pušenje nema granica i naravno nema dobne ove razine. Pušenje povećava konkretno rizik za infarkt, za inzult, za perifernu cirkulaciju, postoji bolest Birgerova, dakle bolest perifernih arterija za koji se smatra da je gotovo isključiva kod pušača. 1/3 se odnosi na koronarnu bolest od smrtnosti pušača, udvostručuje se rizik za 30-40% svih smrti se povezuje sa pušenjem. Znači, pušači imaju 2 puta veći rizik. Oni koji su imali srčani udar, njihov će oporavak biti duži, teži i imaju ponovno rizik za reinfarkt. Kad je čovjek dobio infarkt, riješena je naravno ta krvna žila, naravno sa primarnom selektivnom intervencijom stentom, ali ostale su druge krvne žile. I na te druge krvne žile treba utjecati preventivnim mjerama, jedno od osnovnih je naravno prestanak pušenja ili nepušenje. Starijih osoba 40%, ali mlađe osobe 75% i kod njih su značajne poremećaje ritma iznenadna srčana smrt 2-4 puta češća, znači po definiciji prva i jedina manifestacija srčane bolesti kad se čovjek jednostavno, nažalost, mrtav sruši. Uvjerljivi dokazi, dakle, kad govorimo o gospođi Rozariji kao jedan primjer medicine ne temeljena na dokazima i ovog drugog gdje moramo vrlo argumentirano iznijeti s kakvim dokazima raspolažemo i kakvim vrijednostima da bi kazali, znači, uvjerljivi dokaz, znači nešto što je nedvojbeno, moždani udar, aneurizma abdominalna perifera, značajni dokaz, Birgerova bolest, bolest perifernih arterija i dokazi koji vjerojatno nagovješćuju da pušenje uzrokuje erektilnu disfunkciju, znači da ne moramo suprugu vraćati po drugu sliku na cigaretama zbog impotencije i pasivno pušenje kao ovaj uzrok moždanog udara. Vrlo konkretno, cerebrovaskularni inzult, skoro 2 puta više kod pušača, rizik subarahnoidalnog krvarenja češći od ostalih oblika moždanog krvarenja, pogledajte, čak do 5 puta veći kod pušača. Također pasivno pušenje, relativni rizik. Pasivno pušenje indirektno povisuje i rizik od subarahnoidalnog krvarenja kao jednog od najčešćih moždanih krvarenja. Naravno da je ovisno o godinama, duljini pušenja, dakle o godinama pušenja, ali broju popušenih cigareta ove dnevno. Ono što je uvijek važno i zašto se smatra da se i postiže neuspjeh kod pušenja, moramo naravno navesti negativnost pušenja. Mislim da ovdje u ovoj dvorani ili da je ne znam koliko puta veća, da nema čovjeka koji dvoji da pušenje je štetno po njegovo zdravlje i po okolinu. Međutim, budući da je bolest ovisnosti, da smo naveli po kojim mehanizmima, onda se zahtjeva ozbiljna pomoć. A jedna od ozbiljnih pomoći da se kaže da, ako se u svakom trenutku prestane pušiti, imat ću dobrobit i u kojem segmentu. Znači, reverzibilnost, povratnost, prestanak pušenja, brzi pad rizika od moždanog udara, naročito kod pušača koji nisu pušili predugo i nisu konzumirali previše cigareta. Najveća korist u pravilu u mnogim segmentima medicine je od onih najbolesnijih ili onim slučajima koji su bili najteži pušači, hipertoničari. Abdominalna aneurizma 5 puta veća nego kod pušača, patofiziologija 5 puta veći rizik, međutim, po prestanku pušenja, nažalost, toliko su već promjene na stjenci izražene da jednu veliku korist u ovom segmentu abdominalne aneurizme, koja je dosta česta, kod pušača nema. Periferna bolest, glavni čimbenik rizika, to 7 puta pobol je veći.
intermitentne klaudikacije, znači bolovi u listovima nogu pri hodu. Vrlo egzaktan upit kad se čovjek požali koliko je hodna pruga, na kom izloku dolazi bol i praćenje, ili to na 200 metara, na 100 metara, i vlastita procjena je 200 metara za vas, možda nije istih 200 metara za, u projekciji za mene. Naravno da se vrlo često je udružuje i sa šećernom bolesti, pa onda ne znamo je li to bolest krvnih žila, je li to periferna neuropatija zbog šećernih bolesti, nažalost najčešće je ovaj miks. Povišena razina CRP je jedan od biljega upale, tako karakterističan i za ove, ove bolesnike. Moram pokazati tu sliku, makoliko morbidna bila. Jedan gospodin u dobi od 43 godine, pušač od 11. godine života, otprilike od one dobi gdje je naši mladi dečki cure sada počinju pušiti, koji je zbog takvog pušenja i posljedice i Birgerove bolesti ostao bez jedne potkoljenice, pa potom cijele noge, pa druge potkoljenice, pa cijele noge, pa desne ruke, i sada uz malu pomoć svojih prijatelja, kako Stip kaže, još uvijek nalazi način da zapali cigaretu, naravno vjerojatno uz utjeku, pa sad više nema ništa od života, ostalo je samo ovo malo prije prošlo, 43 godine. Venska tromboembolija, naročito opasna kod mladih dama, mlađih dama ili dama koji koriste kontraceptive, tako pozdravno znamo da je i kod nas bilo takvih neželjenih situacija. Erektilna disfunkcija, prilike dva puta veći rizik, bivši pušači koji su pušili više od 29 kutija cigareta godišnje su imali puno više impotencije. 29 kutija cigareta je u pravilu jedna mjesečna doza, najčešće je ekvivalent jedna kutija. Znači, svi su praktički preko te i manje ili više ovaj problem postoji, a onda ga pokušavamo barem u našim ambulantama svesti poz neke lijekove koje dajemo za srce, beta blokator ili nešto gdje se pomno iščita da bi to moglo biti u nus pojave, a zapravo je uzrok sasvim sasvim drugi. Rekli smo, tamo su bili dečki, ovdje su ove cure. Vrlo kratko, studije, znači temeljene na dokazima što puše, dovodi do povećane sklonosti stvaranja tromba, ugruška koji dovodi do moždanog ili srčanog ili udara u perifernoj cirkulaciji. Epikarde, rekli smo, endotelna disfunkcija, znači proces ateroskleroze, nepušači, bivši pušači, pušači. Smanjena sinteza dušičnog oksida kao zaštitnog čimbenika, nepušači, odnosno pušači. Povećani rizik od angine pectoris. Ne pušači, ako uzmemo ekvivalent kao jedan, pušači otprilike 2,5 puta veći rizik. Ishemična bolest srca, koronarna bolest sa smrtnim ishodom, jednako tako sa 25 cigareta dnevno. Povećani rizik iznenadne srčane smrti, puno češći kod tako mlađih osoba, otprilike 2,5 puta. Progresija ateroskleroze aorte, gotovo 2,5 puta, rekli smo da je nažalost to jedan segment koji će i po prestanku pušenja gotovo ne povlači. Povećani rizik 5,5 puta. No, to je šteta. Koja je korist, koja je dobrobit? Sekundarni rizik se smanjuje s prestankom pušenja. Pušači prestali pušiti samo nekoliko dana, bivši pušači, ne pušači. Prestanak pušenja, sjajna studija gdje su liječnici u Velikoj Britaniji imali snage da pristanu na studiju. Znamo da je nekad pušenje u bolnicama bilo gotovo pa normalna stran, danas je to izolirano ili se nalaze neki skriveni kutci ili golubarnici gdje nas nitko neće vidjeti. Zamislite kakva je bila situacija da čovjek koji vodi rehabilitaciju srčanih bolesnika svakih pol sata ili nakon svakog pregleda odlazi negdje na konzultaciju, zapravo traži prostor da bi zapalio jednu cigaretu. Ne zaboravimo, to je metabolička, to je bolest ovisnosti. Ovisno o dobi, znači pouka je 55 do 64, 45 do 54, 35 do 44. Vrlo jasna poruka, u svakoj dobi je korisno prestati pušiti, naravno što se to napravi ranije, korist i dobrobit će biti veća. Spriječena ili odgođena smrt kod smanjenja čimbenika rizika. Pogledajte ovo,
prestanak pušenja, kolesterol, u kojem imamo fenomenalne studije, u kojem se nekoliko milijardi dolara ubire u visoko razvijenim zemljama, regulacija krvnog tlaka, za koju smatramo da je najvažniji čimbenik rizika, praktički prestanak pušenja je 3, odnosno 4 puta vrijedniji nego ovi najčešći čimbenici rizika. Mi ga u pravilu zanemarujemo. Ovo je uredno na otpusnoj dijagnozi, hipertenzija je uredna na otpusnoj dijagnozi, ali prestanak, odnosno pušenje kao dijagnoza nije, već se navodi u čimbeniku rizika. Smanjen je rizik naravno i akutnog infarkta po prestanku pušenja, ponovljen je zastoj srca. Ovo smo vidjeli naravno kod kolegice Sanje. To je nešto na čemu treba ustrajati, počevši od onog jutarnjeg sljedećeg buđenja, kad se čovjek bolje prodiše i bolje osjeća, pa do nekih 15 ili 20 godina kad će se neki rizik maligne bolesti ili kardiovaskularne smanjiti. I ovo je ta ponosna slika Veljka dok smo bili mladi, u društvu šarmantnih dama, u Rimu, na stjecanju diplome Evropske unije za borbu protiv pušenja, gotovo pred 10 godina, mislim da je bila 2006. godina. Mislim da su sve ove kolege imale jako velikog uspjeha i mi smo tih prvih godina, nakon toga povjerenstvo i dan danas formalno postoji bez i jedne jedine lipe koja zapravo dolazi u to povjerenstvo. Mi smo odlazili u škole, u vrtiće, izdavali priručnike, konferencije, radili što god smo mogli sa minimalnim sredstvima, ali ipak ako trebate negdje otputovati i djeci kazati, onda je to bilo neophodno. Danas se zapravo sjećamo na Svjetski dan nepušenja ili Hrvatski dan nepušenja, što je definitivno premalo. Ja se nadam da je ovo jedan novi zamašljan da učinimo nešto, a neka ovdje umjesto svih ovih budu neki novi mlađi ljudi koji će imati snage da ustraju na onome što je započeto prije nekoliko mjeseci. Hvala vam.